A sada u studiju pozdravljam urednika portala Srednja HR, Marka Matijevića. Dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan i vama. Evo, ne znamo točnu brojku, ali je li te iznenadio ovakav odaziv? Pa sindikati su se dugo pripremali, busovi su dolazili od Dubrovnika iz cijele zemlje. Mislim da je ovo zapravo pokazatelj da su stavili prosvjed u 6 sati da bi možda mogli očekivati na dodatnih 10.000 ljudi. Jer očito su i samostalno uspjeli izvući veliki broj, nećemo licitirati sa brojem, ali stvarno pokazali su neku snagu danas. Ali čini mi se da bi to ipak bilo možda čak i više, da je bilo u 5-6 popodne gdje bi im se neki građani mogli pridružiti. Jesu li sada jači nakon ovako masovnog prosvjeda podrške nego iti u jednom trenutku do sad od početka ovog štrajka? Pa mislim da jesu. Pokazali su stvarno da su ustrajni. Mislim da ona neka atmosfera koju sam danas osjetio na trgu je bila ili 6.11 ili ništa. I tu se postavlja dva problema. Jedan je problem za premijera koji ne želi to ponuditi i druga je stvar za sindikate problem. Što ako recimo premijer sada, evo rećemo, ponudi 4.11 ili 4.5 ili bilo koji drugi broj koji bi bio ok, ali ne bi bio taj broj. I što ako na referendumu to njihova baza odbije, a oni zapravo žele prihvatiti to. Tako da ovaj tjedan će biti strašno interesantan, a već prve informacije bi trebali imati uskoro čim završi taj sastanak, da vidimo zapravo što je uopće na stolu. E sad, čuli smo od premijera danas izjavu upravo koja je dala naslutiti to da se sprema neka nova ponuda, ali je li se on prevario kad je u onom trenutku izašao pred Sabor i rekao 6.12 povećanje osnovice svima, je li tada očekivao da će sve to splasnuti kroz kojih desetak dana i da će se javnost prebaciti na njegovu stranu, pogotovo roditelji školaraca koji sad ne idu u školu? Pa mislim da je, ali moramo imati na umu da zapravo u tom trenutku su bili otvoreni pregovori sa svim ostalim sindikatima i on je svakako njima morao nešto ponuditi tim ostalim sindikatima i onda mu je zapravo možda mislio ovako riješiti dvije muhe jednim udarcem, međutim nije mu baš to uspjelo, ispalo je zapravo vrlo bahato kada to prezentirate putem saborske govornice, a ne u razgovoru sa partnerima, što zapravo radi posljednjih nekoliko dana. Vlada se trudi, osim neke anonimne izjave medijima, ne trude se baš reći što su stavili na stol. E sad, vidjeli smo i naravno usporedbe sa onim prosvjedom za kurikularnu reformu, no ovaj put znakovito je da na tom prosvjedu je bila i Blaženka Divjak koja kasnije postala ministrica, sada je nema. Je li ona može smatrati, ako dođe do dogovora za 6.11, to kao svoj uspjeh ili ne? Pa može, sigurno sve se može okrenuti njezinu korist na kraju. Ona uvijek može reći da je bila ustrajena do kraja, premda je HNS se izmaknuo i zapravo nestao, osim Srećka Ferenčaka koji se opet malo na Facebooku javlja i nešto brani zapravo ministricu, ali nekako ova glavna vrhuška HNS-a nije baš više toliko javno prisutna i u branjenju nje i njezinih stavova. Međutim, moramo reći da postoje velika razlika između prosvjeda 1.6.2016. i 2017. i ovog danas. Ta je to bilo malo puno šira priča. Za puno više stvari se radilo, borilo i možemo stvarno reći da nekako u širem kontekstu se to dostojanstvo tražilo. A danas je zapravo to usmjereno na jednu vrlo usku stvar. I bojim se zapravo da dugoročno to neće biti dobro. Recimo, ajmo reći da čak i da vlada ponudi 6.11 i da zapravo sve bude vrlo gotovo. Na koji način će roditelji reagirati za mjesec dana kada shvate da ispiti možda dalje nisu jednako kvalitetni kod nekih profesora koji možda nisu dovoljno kvalitetni, da je zapravo možda se atmosfera nije uopće promijenila u školi, da djeca su jednako nezadovoljna školom. Što ćemo onda zapravo? Obrazovanje je kompleksno, nije samo pitanje koeficijent, pitanje ulaganja u infrastrukturu, opremu, neke druge stvari. Čini mi se da sav napor profesora trenutačno usmjeren prema tih 6.11 da kroz to će ostvariti brojne druge stvari i bojim se da će mi se to obiti u glavu upravo sa tim roditeljima koji će doći i reći ok, vi ste dobili povećanje plaće, di je sada to nešto bolje, je li nešto 6% bolje sada? I misliš da će se tada možda mišljenje javnosti okrenuti na drugu stranu? Pa ne, ja mislim da je dobro da se ovo događa, da meni je interesantno naravno to gledati kao neka profesionalna deformacija, neko ko se bavi obrazovanjem u tom sukobu koji se događa, uvijek se javljaju neke nove ideje, saznali smo puno novih stvari, vidjeli različita mišljenja, čuli različite strane i nekako smo uspjeli barem malo produbiti opet temu tu obrazovanja, međutim,
nismo uspjeli, čak ni mi mediji, produbiti ovu priču, malo proširiti kontekst upravo na tu širu sliku. I čini mi se da će možda biti prevelika očekivanja od javnosti od promjene tog koeficijenta u odnosu na ono što može to realno ponuditi. Mislim, neće to riješiti dvosmjensku i trosmjensku nastavu, što bi možda donijelo puno bolje rezultate nego dizanje koeficijenta. Međutim, eto, sindikati mogu štrajkat za plaću, ne mogu štrajkat za protiv dvosmjenske nastave, mogu prosvjedovati. Međutim, isto tako mislim da sindikati nekako, ajmo reći, limitiraju svoje aktivnosti upravo na ovakve stvari, da bi bilo zapravo zgodno da razmisle nekim budućim aktivnostima, da malo prošire svoje djelovanje, ne nužno kroz štrajk, ali kroz neke druge oblike izražavanja, negodovanja o brojnim problemima koje postoje u obrazovanju, jer eto, ako sad dobe to povećanje, premda ja mislim da ga vjerojatno neće dobiti još ovaj tjedan, da neće možda tako brzo se to razriješiti, da ne bude prevelik pritisak na profesore. Da će opet se dogoditi ono čemu stalno pričamo, da su profesori pod ogromnim pritiskom od roditelja, od različitih skupina koje na različite načine utječu na školstvo. To su i političke stranke koje zapravo sa tri člana u školskim odborima imaju velik utjecaj na izbor ravnatelja i na način ono biranja zapravo djelatnika škole. I jednostavno taj dijalog o obrazovanju, ako će ostati ovako limitiran, to će se vratiti naravno ko bumerang, kao što se premijeru vratio ko bumerang jer je to olako shvatio i onda eto, on je mislio to tako riješiti i onda eto, vratilo mu se nazad u glavu ta površnost sa prosvjedom eto, i slikom koju vidimo iza vas. Kako će uopće izgledati ova školska godina do kraja sa svim tim silnim nadoknadama koji se spremaju? Mislim da će školska godina biti određena sa ovim štrajkom i sa nečime što se događa u 12. mjesecu, a to je predstavljanje PISA rezultata. I da će to biti dodatni zapravo osvještavanje gdje smo mi i u kojem smjeru idemo. Da će biti zapravo usmjereno prema toj državnoj maturi gdje ja očekujem još naravno loše rezultate, rekordno loše rezultate u odnosu na prethodnu godinu. Kada su bili rekordno loši? Da, već zadnje 3-4 godine zapravo to neki trend i trendove je teško mijenjati u obrazovanju, potrebno je puno truda, puno rada, puno strateškog promišljanja. I čini mi se da je HDZ zapravo prepustio tog Blaženke Divjaka koja nije baš strateški promislila nekim stvarima. I, nažalost, nije uspjela preokrenuti neke trendove u obrazovanju. Ne kažem da je trebalo su to biti neki veliki rezultati u jednoj godini, dvije godine, ali ipak od nekih krucijalnih stvari poput standardiziranih ispita, vrednovanja se odustalo i to će ostavljati posljedice na sljedećih 10 godina. Ja bih volio stvarno da mi pričamo o takvim stvarima, ne nešto što je sad na dnevnom redu koeficijent što se može stvarno promijeniti odmah, nego nečemu što je potrebno ipak malo dublje razmisliti i vidjeti na koji način, što mi uopće želimo biti za 10 godina, da li mi želimo stvarno biti dalje na dnu po kritičkom razmišljanju po nekim istraživanjima ili želimo se negdje pomaknuti naprijed. Što moramo napraviti? Na koji način dogovoriti neki politički konsenzus? Moram reći da je ono što me danas strašno zabrinulo sa pozornice, koliko god mi je bilo simpatično se priča o obrazovanju i tako, mislim da je vrijeme da se politolozi krenu javljati i malo objašnjavati nastavnicima što zapravo to znači kad oni kažu da oni nisu dio neke politike, da oni, to smo i zadnji put govorili kad sam bio ovdje, da oni možda nisu dio neke stranačke opcije, međutim oni traže neku politiku da se dogodi u vezi njih i to je pozitivno i to je skroz ok, ne trebaju se toga sramiti. Zato što je politika kao takva ružna riječ, ali i oni misle kao dio političke stranke kada govori o politici. Pa naravno, i tu i premijer im pomogne koji govori onda da su oni spolitizirani i tako, ta izjava mi isto posve nejasna što uopće zapravo to znači. Premijer zapravo s time želi reći da neka stranka oporbena stoji iza toga, ali to je potpuno kriva riječ za koristiti u ovakvoj situaciji. Mislim da ono, politološki gledano je premijer zapravo koristi neke krive izraze, a što se toga tiče da neka stranka politička stoji iza ovoga, mislim da je vrlo, vrlo malo vjerojatno da niti jedna oporbena stranka u ovom trenutku može skupiti ovako velik broj ljudi i mislim da je uopće deplasirano govoriti u tom smjeru. Ovo su istinski danas odradili sindikati, Facebook nastavničke grupe i mediji zapravo koji su pratili cijelu ovu priču koja je to tegnula se već sada na 45 dana otprilike, koliko već traje cijela priča. Drugim riječima, da se i dogodi 6.11, problemi će ostati isti.
Pa da, problemi će ostati isti. Kako će onda roditelji reagirati na te nastavnike? I to je okej, okay, ali da roditelji onda pitaju nastavnike, pa šta, je li to sad rješenje tih 6-11 ili ćemo morati još neke stvari raditi, ili ćemo morati dodatno još ulagati u infrastrukturu, u dobru informatičku opremu, u tome da svaki profesor ima laptop, da ne mora doma raditi, da svaka škola ima internet. Mislim, malo je glupo očekivati zapravo kvalitetnog nastavnika samo na temelju neke njegove plaće, koja je zapravo puno veća od nekog medijana hrvatske plaće na razini cijele države. I tom nastavniku se moraju ponuditi još neke stvari. Obrazovanje nije jeftino, obrazovanje je skupo. Premda parole govore nema te cijene koliko je spremno platiti, mi moramo na kraju izračunati koliko nama još treba novaca. Mislim da reći o milijardama kuna koje bi nam pomogle da škole sve stavimo u jednosmjensku nastavu. Potrebna je komunikacija sa osnivačima škola, to su gradovi, općine i županije. Međutim, čini mi se da to dolg dijaloga šireg ne dolazi i da ovaj štrajk nije to uspio napraviti. I onda kada čujem često ljudi koji govore ovo je proširilo neko veće nezadovoljstvo, ovo su se... Prvo, nisu se neke druge skupine uključile u ovo osim profesora. Nisam baš vidio vatrogasce danas na trgu da oni isto traže nešto. Možda se ne priča samo o tom koeficijentu više, možda se priča čelnici malo... Čelnici njihovih sindikata načelno su podržali. Da, ali jesu neku načelnu podršku, ali to su sad, ne znam, stali su iza tog stava, tog koeficijenta i sad iza tog koeficijenta stvorio se neki mit da tu stoji neko dostojanstvo iza toga. Što je isto okej. Okay. Međutim, ja mislim da dostojanstvo, pitanje je kako će, da li će odjednom doći to dostojanstvo od učenika, roditelja nakon što ova priča bude gotova, čak i na najpozitivniji mogući način od sa strane sindikata, ali možda je ovo onda upravo prilika da za mjesec dana, da kada se možda glave smire, da kažemo stvarno ipak ovo nije bilo to što nam treba, možda je jedan korak u pravom smjeru, međutim možda trebamo revidirati cijeli pravilnik o napredovanju u školstvu, možda napokon nakon 30 godina trebamo licencirati ravnatelje, možda nam trebaju standardizirani ispiti da ipak saznamo neke ulazne parametre, izlazne parametre, pa da nagradimo onog profesora koji je uspio dići učenika sa 2 na 4, a ne samo onog koji je slučajno dobio nekog lumena u razredu koji ide na informatičko natjecanje već 10 godina, pa eto on je njemu došao u srednjoj školi, pa onda on pokupi medalju zajedno sa tim učenikom. U obrazovanju postoji uvijek neko ali. Uvijek se jedna stvar se veže uz drugu, treću, četvrtu, petu, šestu. Kompleksno je, zahtjevno je i zapravo razočaravajuće što mi u Hrvatskoj kao građani ne možemo na izborima birati između različitih politika u obrazovanju. Odnosno to što zapravo ne postoji razlika između nekog SDP-ove i HDZ-ove politike, a da oni kažu aha, recimo, mi želimo više decentralizirati sustav ili ga centralizirati ili želimo veću slobodu nastavnici ili ne jače utjecaj nakladnika ili tako nešto. Mi zapravo imamo neko, kako da kažem, lutanje u cijelom toj stranačkim vodama i to stvarno je ono što bi se možda moglo reći, ono tu ružnu riječ ispolitizirano, premda ne bi to baš htio koristiti, nego ja bih radije rekao da je to jedna, da imamo jednu lošu politiku, u smislu loš policy koje nude te stranke i da je vrijeme za stvaranje think tankova u obrazovanju, da je vrijeme za stvaranje grupacija koje će promišljati, donositi rješenja koja gore i koja možda će od 12. mjeseca kada se, ja ne znam rezultate PISA, rezultate ne mogu prejudicirati, međutim ako neće biti gore, sumnjam da će biti neki drastičan pomak i da smo uspjeli napraviti nešto, odnosno nema na temelju čega doći do nekog velikog preokreta. U svakom slučaju, hvala puno na gostovanju u Newsroomu. Hvala vama.